Očekujem da se mojim glasovanjem očituje antihadezeovska većina u vijeću grada Zadra. Predložili smo tebe, Marko, iz razloga što imamo gradonačelnika iz HDZ-a. Vi ćete biti iz koalicije sa srcem. Mi ostajemo korektori i kontrolirali svega ovoga. Nismo antihadez, nismo niti protiv SDP-a, niti anti. Ništa mi nismo anti. Ako ti tako nešto smataš, da ćemo mi cijelo vrijeme govoriti na način da smo protiv i da imamo negativnu energiju zajedno. Dakle, sve ono što bude ovdje u Gradskom vijeću, do jedne točke, ide transparentno pred građane, transparentno, a odlučit ćemo mi po svojoj svijesti, a ne protiv anti-HDZ-a ili anti-SDP-a. A ti, da si toliko pametan, stani ovdje i vodi ovu sjednicu i razmajstvo, a nećeš mi mudrovat svako malo. I to nije protiv tebe. Radi se pametni od nas. Ja sam glup za ovo. Hvala. Napokon razvijati, promišljati politike u kojim će nam se građani moći parkirati pred zgradama, a ne pred stranačkim ustanovama, institucijama. Ne bi ja rekao da je ono bez vijeća, upravo je konstituirana vijeća, da bismo predsjednika, pa potpredsjednika, vijećnici su se položili zakletvu i vjerujem da će biti ovo interesantna godina. Moramo se svi učiti, vidite da u samom odabiru je bilo nekih nesuglasica, ništa se posebno nije znalo do samog kraja. Pa evo, vjerujem da će tako nastaviti sve naše sjednice Gradskog vijeća, da će praktički raspravljati se. A sad prelazimo na one komunalne stvari, na ono što mi znamo raditi i vjerujem da nitko neće imati ništa protiv. Kako mislite da niste izgubili vijeće kad predsjednik Gradskog vijeća je tražio podršku od cijele anti-HDZ-ovske opozicije? Pa uvidjeli ste i sam nastup gospodina Enija Meštovića da praktički i nije to rekao, ili nije da on je protivan ili anti-HDZ-ovski ili anti-SDP-ovski, ni jedno niti za, ali vidjeli ste da će funkcionirati stvari sasvim drugačije, to je sasvim smo i mi svjesni da će to drugačije biti. Ali evo, očekujemo na svim našim dobrim projektima da ćemo imati pozitivni stav, da neće biti destrukcije, kao što ste vidjeli sad, svi su izbjegavali da budu destruktivni.